I da, svi već znate da je od korone danas umrlo 32 ljudi, ali možda ne znate da je danas i jučer, a i sutra će 38 ljudi umrijeti i od raka. U Europi smo po broju umrlih od raka drugi najgori nakon Mađarske. Po stopi preživljenja smo među 5 najgorih. Ujedno smo i jedina europska zemlja bez nacionalne strategije koja bi godišnje mogla spasiti tisuće života. Taj plan ne smije samo biti lista dobrih želja, on mora biti utemeljen. Ako se donese strategija i pametno provodi, u idućih 10 godina može se spasiti život ljudi koliko ih primjerice ima Karlovac. To je jedan dokument koji bi trebao zaista korijenito, neću reći promijeniti, ali korijenito unaprijediti svaki segment i onkološke skrbi i liječenja, ali i primarnu i sekundarnu prevenciju. I zato su onkološki pacijenti uputili apel vladi i saborskim zastupnicima kojima traže da hitno donesu strategiju koja leži u ladici. Utvrđujem da je glasovalo 127 zastupnika i zastupnica, svi su glasovali za i tako je donesen Nacionalni strateški okvir protiv raka do 2030. godine.